Zatim vas molim da minutom šutnje odamo dužnu poštu našim preminulim članima DVD-a, našeg DVD-a, naše vatrogasne zajednice Drenovci, vatrogasce Kornatske tragedije, te vatrogasce stradale u Domovinskom ratu, svim palim žrtvama za lijepu nam domovinu Hrvatsku. Neka im je vječna hvala i slava. Slava. Pozdravljam izaslanika župana gospodina Zdenka Podola. Zatim pozdravljam donačelnika općine Drenovci gospodina Borisa Španića. Zatim pozdravljam predstavnika Hrvatske vatrogasne zajednice do predsjednika gospodina Antuna Jelića, ujedno i predsjednika županijske vatrogasne zajednice. Pozdravljam predsjednika vatrogasne zajednice općine Drenovci Darka Horvat. Vatrogasne zajednice općine Vrbanja Ivicu Lucovića. Članove nadzornog odbora županijske vatrogasne zajednice Mirka Nikolića. Predsjednike i sve članove dobrovoljnih društava. DVD Rajevo Selo, DVD Gunja, DVD Drenovci, DVD Đurići, DVD Strošinci, DVD Račinovci, DVD Soljani, DVD Vrbanja, DVD Sladrana, DVD Orijovac, DVD Otok, DVD Bošnjaci, DVD Kometinci, DVD Njemci, DVD Lipovac, DVD Sikirevci, DVD Štitar, DVD Gradište, DVD Privlaka i DVD Stari Jankovci. Molim aplauz. Ako smo nekoga preskočili, mi ćemo se izviniti poslije, pa ćemo odraditi. Zatim bih pozdravio predsjednika vatrogasnog, dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Posavske Podgajaca gospodina Josipa Krpana. Zajednika DVD Posavski Podgajaci Marka Matijevića. Zamjenika zapovjednika Zvonimira Abramovića. Blagajnika koji treba sve ovo platiti, gospodina Josipa Lončarevića. Premještara Tihomira Abramovića, članove upravnog i nadzornog odbora, počasni članove DVD Posavski Podgajci, pošto su daleko, ispričali su svoje dolazaka, ja ću ipak iz zahvalnosti prema njima koje društvo dužno potraje gospodina Josipa Lucića, generala, gospodina Tonka Jakšića, gospodina Marka Dugančića i gospodina Drago Klarića. Sve drage na goste udruga iz Posavskih Podgajaca, nogometnog kluba Posavac, lovne udruge Posavskih Podgajaca, kulturno-umjetničkog društva Posavskih Podgajaca, Radenice, udruga Radenice iz Posavskih Podgajaca, predstavnika Crvenog križa iz Posavskih Podgajaca, ravnatelja škole Posavskih Podgajaca gospodina Ivana Barića, sve sponzore u poplavi, ovdje su prisutni gospodin Miro Brkić i Nevenka Brkić, koji su izuzetno doprinijeli. Sve dobre ljude koji su nam pomogli, pomogli rad ovoga društva u proteklih 70 godina, posebno u zadnjih 10 godina. Nešto više sad.
vatrogasci. Vidjeli ste kako su protekle godine koliko dobrih ljudi, vatrogasaca i drugi nas je napustilo. Puno se toga dogodilo, puno je zapisano, dosta uslikano i snimljeno, je da nije, kako reče jedan vrli vatrogasac, Stjepan Tomić, pokojni, bilo bi kao da se nije ni dogodilo. Naš hrvatski narod ima kratko pamćenje i lošo brzo zaboravi, a dobro još brže. Vjerujem da ste vi, koji se bavite humanitarnim radom, osjetili na vlastitoj koži kao i sam. 10, 20, 30, 40 godina dajete sebe cijeloga u rad udruga, a samo jednom ne, kao da nikada niste. Ne moramo posustati. Isus kad je ozdravio 10 gubavaca, samo jedan je došao se zahvaliti. Isto tako, 3 dana prije smrti klicali su ko sada u istini, da bi za 3 dana nikali rastnjega rastnjega. To, ta hvala, prije, toliko malo košta, ali je teško preko usta prevlati. Zato svima koji su pomogli ovom društvu hvala i nekoliko puta zaredom hvala. Ponekad su bila zatrta vrata, ponekad malo uštinu da bili smo upori, čekali, urali, otvarali, plakali i molili i mogu zaključiti uštinu. Društvo ima dovoljno voziva, dovoljno opreme, a najvažnije je dobrih ljudi i ponosnih bogatstva. Kako god nas smjeli, mi izlazimo jači i spremniji auto i želim da potpredsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice podijeli odličan zaslužnim članovima DVD-a koje daje Hrvatska vatrogasna zajednica i Županijska vatrogasna. Pa molim da to me je i sada. Hvala. Hrvatska vatrogasna zajednica dodjeljuje diplomu vatrogasni veteran Marijanu Vukačević. Molim Marijana da dođe. Također Hrvatska vatrogasna zajednica dodijelio diplomu vatrogasni veteran Adamu Begović. Još jedan veteran Josip Čehovski. Vukovarsko-srijemske županije dodijelio je diplomu za 40 godina vatrogasnu spomenicu Ivici Abramović. 40 godina, čestitam. Daj Bože da bude 50, da budem ja živ. A i ti, normalno. I ja. Da, Keko, za vas. Nisam siguran sve Keko za sebe, ne za vas. Također diploma za 40 godina Branko Pantić. Nema da. Diploma je Tomi, brat Jankić, za 30 godina vatrogasne spomenice. Matijević.
I još jedna za 30 godina vatrogasna spomenica, Marko Matijević. Marko. Evo, ovo što smo, što su podijelili Hrvatska vatrogasna zajednica i Županijska vatrogasna zajednica su primili odlikovanja. Zatim i prelazimo na 10 godina. To će uručiti predsjednik vatrogasne zajednice opće. Tihomir, Anić Marko,
Borilović Slađana, Pavkić Mario, Lukačević Darko, Josip Lešić, Abramović Franjo, Klarić Tomislav, Cvitković Ivan, Banović Mihajlo, Klarić Nedeljko, Klarić Josip, Lončarević Josip, Tiljak Josip, Krpan Josip. Evo, to su dobitnici brončane medalje. Brončana medalja kao zasluge najviše doprinula poplava u ovom našem kraju. I na zadnjem dijelu ovoga CD-a vidit ćete kakva je to bila katastrofa. Ovi su ljudi radili od 10 do 40 dana na poplavi. Pa smo iskoristili ovu priliku da u 70 godišnjici možemo dodijeliti i nagraditi ove ljude makar medaljama koje nisu mogli isplatiti dnevnice. Evo, to bi bilo znači što se tiče brončanih medalja. Dobrovoljno vatrogasno društvo Posavski Podgajnici povodom 70 godina dodjeljuje zahvalnicu za poseban doprinos i potporu u vatrogastvu i zaštiti od požara. Zahvalnicu dobiva DVD Gunja. Evo, zatim dobrovoljno vatrogasno društvo Đurići. Dobrovoljno vatrogasno društvo Račinovci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Vrbanja. Dobrovoljno vatrogasno društvo Sladorana. Dobrovoljno vatrogasno društvo Orijovac. DVD Vrbanja, nije niko došao. Dobrovoljno vatrogasno društvo Bošnjaci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Njemci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Sikirevci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Gradište. Dobrovoljno vatrogasno društvo Stari Jankovci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Rajevo Selo. Dobrovoljno vatrogasno društvo Drenovci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Strošinci. Dobrovoljno vatrogasno društvo Soljani. Dobrovoljno vatrogasno društvo
gotovo. Dobrovoljno vatrogasno društvo Komletinci. Bosanski podgajac.
ga ja. Moraš se slikat, brate, šta ja želim. Gospodine donačelniku općine Drenovci, Borisu Španiću. Gospodinu Zdravku Klarić, molim sinove. Gospodinu Franji Abramoviću. Gospođi Nevenki i Miri Brkić. Ivan Barić. Bivši tajnik u vatrogasnoj zajednici općine Drenovci, gospodinu Antunu Gerliku. I onda društva koja žele ujedno možete poneti poklone ako ste već pripremili. Ako ste dobro. Evo, poštovani vatrogasci, poštovani domaćini DVD Poslovski Podgajci, poštovani gosti, poštovani pozvanici, čast mi je da vas mogu pozdraviti u ime Vukovarsko-srijemske županije, gospodina Bože Galića, župana županije i naravno u svoje osobno ime. Drago mi je da sam ovdje danas s vama, jer
slaviti 70 godina jednog vatrogasnog društva, ali i bilo koje druge organizacije, sigurno velika stvar i treba je na primjeren način obilježiti. Biti vatrogasac je svakako i častan i human, ali i odgovoran posao. To se najbolje pokazalo u onim prošlogodišnjim poplavama. Evo, čuli smo da ćemo nešto od toga i vidjeti. I evo, upravo poziv vatrogasca se tada pokazao u pravom svjetlu. Jer obično kad kažemo vatrogasac, mislimo da su to ljudi koji imaju samo posla sa spašavanjem ljudi od požara, sa gašenjem vatre. Međutim, evo, upravo u ovakvoj jednoj tragičnoj i teškoj situaciji je pokazalo se koliko je vaš posao, vaše zvanje i vaš hobi, ja bih tako rekao, i human, i odgovoran, i društveno koristan. Zato evo svima vama, kako pripadnicima dobrovoljnog vatrogasnog društva u Podgajcima, tako i svim drugim vatrogascima, hvala za sve ono što ste dali i prilikom tih poplava, ali i svim drugim aktivnostima gdje ste spašavali ljudske živote i imovinu i građana, a i ove naše lijepe domovine. Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Podgajci čestitam na ovoj obljetnici. 70 godina je jedan ljudski vijek i sigurno da je to jedna dugogodišnja, velika i časna tradicija. Čestitam svima onima koji su nagrađeni, vjerujem i siguran sam da su zaslužili ta priznanja. I još jednom svima vama koji ste ovdje, pozivam vas da se i dalje bavite ovim humanim radom, da i dalje spašavate i dajete svoj doprinos u spašavanju imovine i života i ujedno i zahvaljujem za tu vašu humanu aktivnost. Još jednom vas sve pozdravljam i želim da se danas ugodno ovdje osjećate, a vjerujem da ćemo vrlo brzo, poznavajući ćemo sve vas ili puno vas tu, biti nazočni na nekoj drugoj obljetnici, jer evo, na sreću, kako je ovdje rečeno i u uvodnom filmu, vatrogastvo u hrvatskom narodu ima tradiciju i svako naše selo, svaka općina, svaki grad ima svoje vatrogasno društvo i ponosi se s time. Hvala vam lijepo. Predsjednika vatrogasne zajednice gospodina Jelića, izaslanika Hrvatske vatrogasne zajednice, izaslanika župana Zdenka Podolara, sve vatrogasce, uzvanike, sve goste i nazočne. Evo, zaželio bih vam dobrodošlicu u našem domu, u našem sjedištu općine Drenovci i htio bih vam čestitati na vašem jubileju i godišnjici koje obilježavate. Htio bih vam zahvaliti svima koji su svojim radom tokom poplava bili prisutni, koji su svojim učestalim radom omogućili da možemo prebroditi sve one krize koje smo imali tokom poplava. Zahvaljujem što ste uvijek dostupni i što uvijek možemo se na vas osloniti. Evo, hvala vam još jedan. Evo, za riječ se javio dopredsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice i predsjednik vatrogasne zajednice županije. Hvala lijepa. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane dame i gospodo, svi skupo vas lijepo pozdravljam u ime Hrvatske vatrogasne zajednice i u ime Županijske vatrogasne zajednice i u sve osnovine. Neću dužiti, čestitam vam na ovoj obljetnici. O problemima ovaj put nećemo, obzirom da sam došao na ovu skupštinu, želio bih reći da smo u ime HVZ-a donijeli odluku da vam uplatimo 5000 kuna na račun, a Županijska vatrogasna zajednica vam pribacila 6000 kuna na račun. Evo, svima skupa čestitam na dolazeće blagdane, Božić i Novu godinu i sve skupa se još jedan pozdrav. Hvala lijepo. Evo, molio bih ako neko želi od RNA se pozdraviti ovaj skup, hvala. Evo, gospodin iz DVD-a Gradišta.
Evo ispred DVD-a Hradište i u svoje osobno ime kao predsjednik DVD-a jedan mali skromni poklon za vaš jubilej. A ujedno da kažem kako nas je jako lijepo vidjeti, hvala Ivice na one samo tri veteranske zahvale, odnosno priznanja, ali mislim da nam je vatrogastvo u tako dobrim stanjima da se mogu komotno svima nama podijeliti. Toliko smo podmlađeni, toliko smo dobri i toliko je napredno vatrogastvo. Hvala lijepo. Dalje, evo, gospodin Lucović, predsjednik vatrogasne zajednice općine Vrbanje. Evo, štovani domaćine i gosti, želim vas veliko pozdraviti pred vatrogasnu zajednicu općine Vrbanja, odnosno tri članice DVD-a Vrbanja, Soljani i Strovnici. Domaćin, čestitam njegov jubilej, hvala što ste nas pozvali da vam uveličamo vaše slavlje i u znak ovaj zahvalnosti pažnje poklanjao nalog 1500 kuna u zajednicu. Evo, zahvaljujem zajednici Vrbanja. Ima li neko dalje da se javlja? Evo, samo ovo. Privlaka će donirati nama na račun 500 kuna. Hvala. Zahvaljujem. U ime DVD-a Otok, slavim upućujemo najbolje želje za njihov jubilej. Želimo da nastave raditi kako su do sad, posebno u zadnjih 10 godina. Molim ih da nam dostave svoj imak, pa će biti DVD Otok dostaviti svoj opol. I ujedno koristim priliku da kažem da i DVD Otok iduće godine slavi 120 godina, pa ujedno uključuje poziv, a pismeno slijedi. Hvala. Evo, hvala. Poštovani domaćine, čestitam vam ovaj jubilej 70 godina rada. Sve vatrogasce pozdravljam i prisutne i sve ostale goste u ime DVD-a Sigrevci i u svoje osobno ime. I veoma mi je drago što smo pozvali na ovom da vam prisustujemo na vašoj obljetnici i želim vam još puno više uspjeha u radu i da još, barem da se vidimo opet za 10 godina ako živi budemo, da isto proslavimo ovako. I još jedan put vam zahvalio na pozivu i pozivam i na daljnju suradnju kao i do sada do što smo. Hvala. Evo, zahvaljujem se Sikirevcima i rećima. Evo, u ime upravnog odbora DVD-a Stari Jankovci želim pozdraviti sve prisutne u ovoj sali, domaćinu čestitati na 70 godina uspješnog rada i normalno svi mi vatrogasci želimo da u narednom periodu, u narednim godinama uspješno rade, normalno. Što više na provođenju protipožarne preventive, a što manje na požarima. Dobro provedemo, onda ćemo imati malo manje požara. Evo, toliko, ja se nadam da ćemo mi kao društvo koje je malo uvjeljenije od Bosanske Podravice, ali imamo jako lijepu i bogatu suradnju u društvu. Evo, zahvaljujem se. Sljedeći, evo ima gospodin iz Lipovca.
DVD-a Lipovca i u tvoje ime i hvala. Jel ima još neko da se javlja za riječ? Evo, gospodin Josip iz Komletinaca. On je dosta glasan, ne trebamo raditi vas. Evo, ispred DVD-a Komletinci, ja čestitam slavljeniku na njihovom jubileju, 70 godina. Pozdravljam sve ostale goste i drago mi je da smo pozvali ovamo na ovu proslavu njihovu i nadam se naše i dalje i našoj i dalje dobroj suradnji. Hvala vam, živjeli. Evo jedan slovo iz Komletinaca. Zahvaljujem se. Evo Njemci, DVD Njemci. Kad je muka, hajde druga. Kad hrvo je dobu ćemo druga. Mi smo ime DVD Njemci, ja za sve skupa ovdje pozdravio i zaželio bi puno uspjeha u dalju budućem radu DVD. Pa ćemo i da se vidimo. Bi bilo puno reći na sljedećem. Nije, nije. Ne, evo, hvala. Zahvaljujem jednom od najstarijih članova u županiji koji je još uvijek vitalan i aktivan, ne smijem reći koliko ima godina. Skoro duplo više od mene, ali... Jel ima još neko da se javlja za riječ? Evo, predsjednik vatrogasne zajednice općine Drenovci, gospodin. I u osobno u svoje ime svima se zahvaljujem što ste došli u veliku čast i 70 godina našem DVD-u Končarskih Podgajci i njima čestitam 70 godina. Hvala. I sam još replika. Vatroga se zadnji da će uplatiti 5000 kuna. Evo da zahvaljujem se predsjedniku vatrogasne zajednice općine Drenovci. Vi vidite, mi imamo neku nesreću u proslavama godišnjica. Prvu godišnjicu su nas isto tako istjerali na neki način iz doma, pa smo se selili na igralište, vidjeli ste na onome spotu. Evo, ovu drugu smo mislili da ćemo proslaviti u svom domu uredno. Vidite, ovaj broj odazvan je isto razlog zašto nisu ipak mještani koji su stariji nisu došli. Nama je žao što se to tako odigralo, u zadnji čas je se odlučilo da inspektor je zabranio da se ne može u naš dom ući. Mi smo se nadali do zadnja dva dana. Pa izvinjavam se i vama koji ste nas tražili, ne znajući da smo mi u Drenovcima koji ste došli u Podgajce. Eto, nije naša greška i nije greška organizatora, nego splet okolnosti. Evo, svima skupa hvala na poklonu i na ovim lijepim riječima koje ste uputili našem DVD-u. A što se tiče daljeg programa, mi ćemo sad, znači DVD Posavski Podgajci, održati i godišnju skupštinu, kako sada zakon nalaže, da se opet ne kupimo ponovo jer smo se sastavili stalno, pa ćemo, to ćemo mi na brzinu napraviti. Postoji evo već radno predsjedništvo, većina je tu prisutna i samo ćemo potvrditi plan rada i financijski plan za 2016. godinu. Znači, za glasovanje, vi ste svi iskusni vatrogasci, znate, samo trebaju da ruke dignu na DVD Podgajci. Plan rada za 2016. godinu. Ulaganje osnovnog vatrogasnog ispita, točka 2, ulaganje za dočasnika prve klase, točka 3, proslava Svetog Florijana, točka 4, priprema za žetvu društva, točka 5, druženje u drugim društvima, odlazi na godišnje skupštine, točka 6, registracija poziva adaptacije i održavanje, točka 7, gorivo i masno, točka 8, nabavka i ostale upreme, točka 9, električna energija,
knjigovođa i knjigovodstveni materijal i 11 razno, znači razne potrebštine. Mi to moramo planirati, dobivan sa plana može doći u toku iduće godine, zavisi sve koliko ćemo primati novaca. Znači, za ulaganje osnovnog ispita 500 kuna, za ulaganje do dokasnjaka 1000 kuna, proslava sveta Florijana 1000 kuna, vidimo za 9 dnevnice, se malo malo više. Druženje drugim društvima i od 25.000, registracija vozila i popravci održavanje 20.000, gorivo i mazivo 3.000, nabavka uniforme i ostale opreme 10.000, električna energija 1.000, knjigovođa i materijal 2.000 i razna 2.000, ukupno 47.500 kuna. Evo daje ovaj prijedlog na glasanje, znači da vidimo ko je od članova DVD-a za. Ima li protiv? Suzdržani? Nema. Zahvaljujem. Znači, evo, mi smo s ovim završili godišnju skupštinu i prelazimo na onaj ljepši dio proslave, a to je zajedničko druženje. Molim svirače da zauzmu svoja mjesta, kuvare da naoštre kutljače i da krenemo. Thank you.
žena.